Poštovani gledatelji, dobrodošli u emisiju Sport Specijal. Moj večerašnji gost je Sebastian Sobota, tajnik Futsal Dinama. Gospodine Sobota, dobrodošli. Još bolje vas našao. Evo, možemo odmah krenuti s pitanjima, pa da krenemo po redu. Jučer ste pobijedili Torcidu 3-0 pred domaćom publikom. Što nam možete reći o utakmici i o atmosferi? Pa evo, papirnato uvjerljiva pobjeda 3-0. Bilo je neizvjesno, pravi derbi. Još od kad je Torcida izborila plasman u prvu ligu, svi su najavljivali tu utakmicu. Susreli smo se prvo jesenas na Gripama, gdje smo odigrali 1-1, sad u 15. kolu napokon u Zagrebu, u našoj dvojici, pred više od 1000 gledatelja, 0-0 na poluvremenu. Mi dominantni, oni opasni iz kontri, i onda smo zabili par, mogu reći, spektakularnih golova u drugom poluvremenu za 1 i 2-0. I zabili u prazan gol kad su se oni potpuno otvorili za 3-0 i tu je priči bio kraj. I evo, sad se penjemo na ljestvici i jedva čekamo iduću tekmu. Utakmicu je obilježio i incident, pa evo možete nam kroz par rečenica reći čem se radi. Pa da, evo, baš u razgovoru prije emisije sam spomenuo da sam evo prije sat vremena dao izjavu na tu temu. I kolega je dobro napisao, nažalost futsal još uvijek u Hrvatskoj, najviše se o njemu priča i piše kad su neki skandali i incidenti u pitanju. Tako je bilo i ovaj put. Nažalost, evo, predsjednik gostiju nije mogao suzdržati se od emocija i minutu i nešto prije kraja, dok je već utakmica rezultatski bila gotova, krenuo je provocirati naše navijače, bio je isključen, onda je odbio napustiti teren. Tu je pokušao ponovo s nekim provokacijama, na sreću naš povjerenik za sigurnost, gospodin Mlikota, je tu fenomenalno reagirao na čelu sa našom upravom kluba, koja je gospodina ipak odstranila sa terena, da objasnila mu da se takve stvari jednostavno ne rade, da sportski djelatnici se tako ne smiju ponašati. On se u konačnici ipak smirio, prihvatio sportski poraz svoje momčadi i eto, vidit ćemo kako će posljedice snositi. Ja se samo prije svega nadam da to više nećemo gledat, nego da ćemo se baviti isključivo golovima, šansama i prije svega sjajnim potezima koje naš sport nudi. Kakav je odnos između navijača, vaših navijača Bad Blue Boysa i Torcide u tom futsalskom natjecanju, znači vas i Torcide? Pa dobro, to sad samo ime Torcida je naravno mama za publiku. Jučer su Bad Blue Boysi sada imali premijeru iza ovog južnog gola u Domu sportova, gdje su se preselili i davali nam podršku cijelu utakmicu, i naravno da tu kada dođe sa suprotne strane klub takvog imena, da je tenzije su visoke. I to je ono što donosi draž dodatno u sportu, jer sport su prije svega emocije. I smatram da je jučer bila sjajna atmosfera u dvojici i jedva čekam i zadnje kolo ligaškog dijela da igramo protiv Vrgorca, da se ponovi, nadam se, ovakva atmosfera i da onda u doigravanju bude i još bolje. Što se tiče Torcide kao kluba, po mojim saznanjima navijačka skupina Torcida ne prati taj klub. Mi kad smo na jesen bili na Gripama, nije bilo nekog organiziranog navijanja. To je jednostavno klub koji je osnovan prije, ako se ne varam, nek se ne uvrijede, 40 godina. Sa tim imenom, gospodin, njihov predsjednik je tada bio aktivan član te navijačke skupine, odlučio mu nadijenu to ime i do dan danas se ono zadržalo. I naravno sad kad postoje Dinamo i Torcida u istom rangu natjecanja, da je to postalo aktualno, i to je to na tu temu. Dobro, iza vas je sjajan niz, 5 pobjeda i 2 remija u zadnjih 7 utakmica. Slijedi doigravanje, koliko vam znači što bolja pozicija u doigravanju? Pa prije svega znači nam naša dobra forma. Naravno da je sportaš kada pobjeđuje, kad mu sve ide od ruke, onda zabije koji jučer gol, na primjer prsima, ko što ga je zabio Perić, ili s centra igrališta koliko što ga je zabio Čekol kasnije za 2-0, i kad ti sve ide od ruke, onda ti je lakše proživiš i kad primiš gol ili kad izvučeš neki nesretan remi ko mi tjedan dana prije u Omišu. Da, u ovoj kalendarskoj godini još uvijek nemamo poraz, iako smo na šesterce ispali u kupu od Šibenika. I puni samopouzdanja idemo u Osijek u petak u utakmicu 16. kola. Što se tiče nekog pogleda u budućnosti doigravanja,
prve četiri pozicije želimo izboriti zbog toj prednosti domaćeg terena, što nam se prošle sezone pokazalo možda kao i ključnim, gdje smo dva puta u tjedan dana išli u Dubrovnik, odigrali tri teške tekme i na kraju toj majstorici izgubili, gdje da se igralo u Zagrebu, ja smatram da bi pobjedili, jer tog istog protivnika smo dva dana prije dobili 7-1. Tako da smatram da je to jako važno, protivnik, iskreno nemam nekih želja, jer onak da bi bio prvak moraš sve pobjediti. Jel? A na koji način se uopće igra doigravanje? Igra se prvi sa osmim, drugi sa sedmim, treći sa šestim, četvrti sa petim i onda se slaže kostur natjecanja dalje. Znači od 10 momčadi koje se natječu u ligi, prvih 8 ide u doigravanje, 9 igra svojevrsni play-out sa pobjednicima drugih liga da bi ostao u ligi, dok 10 direktno ispada u drugi rang natjecanja. Bili ste organizator futsal završnice kupa, kako je to prošlo? Pa prošlo je organizacijski odlično. Evo sad imamo, proveli smo i analize i sad imamo baš neke završne sastanke na tu temu da podvučemo crtu. Smatramo to prije svega odrazom rasta našeg kluba. Znači u organizacijskom segmentu, kada je izašao taj natječaj HNS-a gdje smo na tenderu dali najbolju ponudu i pokazali, odnosno obećali da ćemo to organizirati na najviše mogućem nivou, smatram da smo to obećanje izvršili i sami sebi i savezu koji nam je to omogućio, ali prije svega našim članovima i navijačima smo pokazali koliko je klub napredovao da se usudio tako nešto organizirati. 4 dana smo imali 7 klubova u Zagrebu, osim tog turnira organizirali smo i radionice i seminar za trenere i smatram da smo prezentirali i naš klub i grad Zagreb u najboljem mogućem svijetu. A koje su ambicije kluba kad je u pitanju prvenstvo? Na kojoj poziciji želite završiti? Pa obzirom na ove pitanja koje ste mi dali, da si pogledam i prije emisije i di je evidentno da smo promijenili dosta momčadi, da smo se pojačali sa 3 reprezentativca, naravno da je ambicija kluba prije svega napraviti neki povijesni iskorak, a to je plasman u samo finale. Jednom kad se uđe u finale, finala se ne igraju, finala se osvajaju. Tako da smatram da trebamo ići korak po korak, utakmicu po utakmicu. Ovaj niz koji imamo je odličan i smatram da ako nastavimo u ovom ritmu i da nas prije svega posluži zdravlje, da možemo daleko dogurati. Postoji li kao u velikom nogometu europska natjecanja? Da, postoji. Liga prvaka, evo, zbog sankcija koje je UEFA nametnula Rusiji, Hrvatska ove godine imala prvi put 2 predstavnika i Futsal Pula, Stano Invest i Novo Vrijeme su zastupali Hrvatsku u Ligi prvaka i polučili vrlo dobre rezultate, tako da i mislim da će i ove sezone oba finalista prvenstva ostvariti plasman u Ligu prvaka. I to nam je naravno jedan dodatan motiv u našim ambicijama u prvenstvu. Jel? U koju fazu natjecanja onda ti prvoplasirani i drugoplasirani, u koju fazu natjecanja Lige prvaka ulaze? Pa kao i u nogometu postoji klubski i nacionalni koeficijent. Jel? Hrvatski klubovi, obzirom da su sve bolji i bolji, mislim da mi, daj Bože, ako se plasiramo da ćemo ići odmah u glavnu rundu, ali evo iskreno nisam to još pratio, još uvijek smo skromni da ne poletimo malo previsoko. Ako ćemo igrati preliminarnu rundu i glavnu rundu, mislim da imamo šanse se nositi sa svima, jer naši klubovi su pokazali da su i organizacijski budžetom i igrački sposobni za to. Jel? U kojoj fazi je sad Liga prvaka? Spomenuli ste 2 naša kluba, u kojim fazama su oni ispali? Da, oni su izborili plasman u ovu dalju fazu natjecanja. Na kraju, nažalost, ni Pula ni Novo Vrijeme protiv puno jačih ekipa nisu uspjeli ostvariti plasman dalje. Sada nas čeka Final Four Lige prvaka, upravo je Pula bila domaćin ove druge runde, Novo Vrijeme je bilo domaćin prve runde, gdje smo mogli gledati stvarno spektakularne utakmice u Puli. Došla je Barcelona koja na kraju nije ostvarila plasman, nego Anderlecht našeg kapetana reprezentacije Franka Jelovčića, gdje vidimo da futsal se širi eksponencionalno u svijetu, gdje jedan belgijski klub je izbacio višestrukog prvaka Europe Barcelonu. I svaka im čast na tome. Jel? Evo, kad smo već kod toga, koji su najpoznatiji klubovi što se tiče futsala u Europi i u svijetu? Pa dobro, ima više klubova koji možda nose zvučna nogometna imena. Jel? Tako da,
Futsal je zapravo u Italiji, u Rusiji, u Španjolskoj više sport manjih sredina, jel, gdje to obično bude prvi sport u gradu. I u Brazilu i u Španjolskoj je nevjerojatno popularan. Jedna Mallorca, na primjer, ima rasprodanu dvoranu sa godišnjim ulaznicama od par tisuća mjesta kapaciteta, gdje Benfica i Sporting igraju gradski derbi, gdje je nemoguće zapravo kupiti ulaznicu za tu utakmicu, dok na nogometu, jel, su to ipak ogromni stadioni, a ovdje tu u dvoranama em su i tenzije nekako više i nekako drugačije navijači to doživljavaju i to su scene koje mi se trudimo prenijeti i u Hrvatskoj. Ova utakmica od jučer možda najbolji pokazatelj toga, jel, kak je kad se igra pravi derbi. A gdje su naši reprezentativci, po kojim klubovima oni igraju? Pa Hrvatska ima spoj internacionalaca i domaćih igrača. Smatram da najzvučnija imena su još davnih dana krenula preko bare, kako se to kaže, u Italiju, gdje nam je možda i geografski bilo najbliže. Tu smo stekli neki renome finih igrača. Hrvati dolaze tamo manje više kao pojačanja u te klubove. I evo, Jelovčić je probio led, otišao u Belgiju, tamo igra sjajno. Marinović je dugi niz godina bio u Španjolskoj. Hrvati gdje god dođu rade razliku. Mi smo talentirana nacija za nogomet i ko uzme u momčad Hrvata neće pogriješiti. Evo, kad smo već kod tog, ove godine ste doveli tri reprezentativca. Kako su se oni snašli u momčadi i koja je njihova uloga? Pa doveli smo provjerena imena, tako kaže. Na početku sezone došli su Perić i Postružin, koji su etablirani, koji su višestruki prvaci Hrvatske. Na zimu nam je sad došao i Tiho Novak, koji je se pokazao kao instant pojačanje i kao vođa na terenu ove momčadi, donio je dečkima sigurnost, čini druge boljima oko sebe i upravo iz tog razloga što smo sada posloženi, što se toga tiče, imamo spoj mladosti i iskustva, smatram da ne trebamo skrivati svoje ambicije. Ostatak momčadi čine mlađi igrači, pa evo kažete da ste dobar spoj. Otkud mlađi igrači dolaze, iz vaše škole ili ste i njih kupili negdje na tržištu? Pa imamo dosta igrača iz naše škole na koje smo stvarno izuzetno ponosni, gdje naši bivši kadeti i juniori su se etablirali već prije par sezona i svake godine probamo uvesti nekog od njih u prvu momčad. Nažalost, naša liga ima premali broj utakmica po mom mišljenju u ovom ligaškom dijelu, gdje trenerima je ponekad i teško gurnuti u vatru mlađeg igrača. Međutim, mi nemamo problema s tim, kod nas mladi budu nositelji i gdje jučer ozbiljne minute odrađuju 20-godišnjaci na terenu. Naš prvi golman ima 22 godine, tako da igrači sami, mlađi, kada pogotovo neki koji dolaze na fakultet ili u srednju školu ili sada već i u ovim mlađim dobnim kategorijama, su prepoznali Futsal Dinamo kao ime, kao klub koji daje priliku mladima i mi smo izuzetno ponosni na to i naravno da ćemo taj trend nastaviti u budućnosti. Evo da vas pitam logistički, kako izgledaju ta vaša putovanja, gostovanja, kako to sve izgleda? Pa da, dobro. Često se znamo šali da smo navijački klub u svakom pogledu, jer slično izgledaju i naša gostovanja prve momčadi. Većinom se ide i vraća na dan utakmice, jer eto, najviše kad negdje moramo šparamo na sebi, jel? Kak se to kaže. I to je jednostavno nešto na što smo se nažalost navikli. Logistički tu još možemo više, međutim, kad imaš određeni budžet, onda gledaš da posložiš nekako te omjere, da te investicije budu ravnomjerno posložene i da onda nekako oplodiš taj svoj rad i to za što si se odlučio uložit. Same utakmice kao utakmice, naša domaća tekma, mi smo u jednom trenutku narasli da evo i moj posao je između ostalog većina vremena ode na organizaciju tih utakmica, što domaćih, što gostujućih, naravno i praćenje ovog financijskog aspekta i učlanjenja i briga oko suradnika u klubu i komunikacija sa svim dionicima ovog našeg natjecanja, pa evo tako danas sa medijima, spada u tu neku sferu logistike. Utakmice su naravno specifične, Futsal Dinamo, jer
mi smo klub koji prate navijači, mi smo klub koji je otvoren svim dobnim skupinama, gdje smo mi jučer imali priliku gledati i klince koji su doslovno u kolicima dolazila na tekmu, do starijih ljudi, to je jedan poseban gušt. Ja svoj posao ne bi mijenjao za ništa na svijetu. Jel? A kako stoje juniori Futsal Dinama? Juniori su isto igrali jučer. Evo, tu premijernu prvu ligu jedinstvenu smo izborili ove godine kroz regionalni dio natjecanja. Odigrali smo nerešeno u Rijeci, dobro guraju. Imali su fantastičan isto niz koji je prekinut prije tjedan dana porazom od Vrgorca. Hrvaju se, isto imaju ligaški dio natjecanja, pokušavaju izboriti doigravanje, sve ih je više. Sa nekim od njih smo potpisali stipendijske ugovore, tako da je to još jedan možda pokazatelj koliko stvarno vjerujemo u njih. Imamo trenera koji je maksimalno posvećen, koji ima svoj poseban tim ljudi, svoj kondicijskog trenera, tako da evo, stvarno sam zadovoljan, to je jedna zdrava generacija, neki od njih su već 4-5 godina u našem sustavu, tako da znaju šta znači ime Dinamo i ovim putem im čestitam na dosadašnjim uspjesima i nadam se da će mi uskoro razveseliti sa još pokojim peharom. Jel? Na koji način pristupaju oni momčadi, je li njih isto dovlačite iz drugih ekipa ili oni dolaze kroz vašu školu, na koji način pristupaju momčadi? Pa da, evo, u zadnjih 3-4 godine smo stvarno intenzivirali i ulaganja i rad na rastu naše škole futsala. Sad brojimo negdje 250 polaznika i pokušavamo složiti u jednu piramidu kluba gdje će nam baza biti najširi broj djece od njih jedno 4-5 godina kada kreću do tog vrha piramide što čine seniori i juniori su ta jedna generacija koja ima od slučaja do slučaja. Neki su prošli stvarno kroz naš sustav, kao što sam rekao, par godina. Neki odustanu sa 16-17 od nogometa, pa onda čuju za nas, ovo im se svidi, ili su možda više prirodno nadareni za mali nogomet, odnosno futsal, nego za veliki travnati teren. I onda to sve treba uklopiti u jednu momčad. Mi iz godine u godine primjećujemo trend da nam dolaze sve mlađi i sve se ranije odlučuju za futsal, što smatram da je sjajno, iako ja ne bi djeci nikad ništa branio, što više nogometa igraju, tim bolje za njih, jer tu će se razvijati i ko osobe i ko igrači. I ono što me posebno veseli je entuzijazam koji oni pristupaju treninzima. Uveli smo ove godine 4. i 5. trening, koliko znam, njihov trener juniorima. Odradili su preko 100 treninga, ako se ne varam, do sad u sezoni. Krenuli su negdje oko Gospe, iako im natjecanje krenulo tek, ja mislim, krajem listopada. Tako da, eto, sličan način rada imaju i kadeti i pokušavamo i što mlađima da imaju što više treninga, što više utakmica, jer utakmice su one što veseli djecu svaki vikend. Jel? U kojim kategorijama klinci treniraju onda? To su u 7, u 9? Da, imamo i od predškolaca kojima je to ono manje više igraonica i neke bazične stvari, dok natjecateljske kategorije kreću od U9, par ovih nekih imamo neslužbenih natjecanja već za U7. I znate, ono, kad vama dođe roditelj i vidi svog malog u dresu Dinama, ja tu emociju teško mogu uopće prenijeti. Još uvijek nisam roditelj sam, ali ono, kad oni dođu i jučer smo, evo, prije naše utakmice senior imali neki turnir sa našim prijateljima iz Laduća i Križevaca, gdje je ono, njih stotinjak u tom našem balonu gdje djeca treniraju pratilo njihove tekme i to je jednostavno sjajno. Još me zanima na kojim natjecanjima oni sudjeluju? Imaju od U9 do U13 uzrasta, imaju službeno natjecanje na razini grada Zagreba, gdje je Zagrebački nogometni savez prepoznao našu potrebu da nam se organizira napokon natjecanje i oni su nam to omogućili. I eto, oni se natječu na toj razini. U15 će evo sada imati premjerno iza Uskrsa pilot projekt prve Hrvatske lige, gdje će se kroz jedan turnir vidjeti kako klubovi stoje sa tom kategorijom, gdje od iduće sezone će krenuti službeno natjecanje na razini države i za taj uzrast.
dok kadeti juniori kreću sa natjecanjem regije, onda kada ako izbore jedinstvenu Hrvatsku ligu, nastavljaju tu, ako ne, nastavljaju natjecanje sa regijom, što je ove godine bio slučaj sa našim kadetima. I uz to paralelno još igraju brojne turnire kroz godinu, što domaće, što međunarodne, tako da kad zaokružimo sezonu sa ljetnim kampom, možemo reći slobodno da klub svih 12 mjeseci živi. Jel? Rekli ste da imate 200-njak djece, na koji način djeca mogu pristupiti vama i u članice u klub? Pa mi imamo stvarno, evo nek se kolege iz marketinga ne uvrijede, ako zaboravim koji kanal komunikacije, ali što mail, službeni Facebook, Facebook škole, Instagram, TikTok, LinkedIn, Twitter i u ostalom i onaj staromodni način, broj telefona voditelja škole ili moj, gdje dobiju sve relevantne informacije. Radimo trenutno u 6 podružnica, evo je najbliža, tu nam je na jedno 200-njak metara u Kotoraškoj ulici osnovna škola Tinujević. Imamo na Črnomercu podružnicu, Gornje Vrapče, Gajnice, Dubrava, Jazbina, tako da po cijelom nas je gradu, širimo se i jednostavno najbolje mi je to kad dođem, kad vidim te klince i roditelje, kad meni treneri kažu je danas dolazi 3-4 nova, sutra mi dolazi 2-3 nova, daj majice za njih, daj iskaznice za njih. Sad smo zadnje otvorili Dubravu prije 2 tjedna u 12. gimnaziju, možda i najboljoj dvorani trenutno koja je u gradu Zagrebu, evo friško otvorena, gdje nas je stvarno ravnateljica dočekala raširenih ruku i čim je vidjela ime Dinamo, rekla je može dečki kaj god treba, stojim na raspolaganju i hvala i njoj, hvala svim ravnateljima i svim privatnicima kod kojih naši klinci treniraju, jer smatramo da upravo to što mi nudimo, zdrav način života, ime Dinamo i mogućnost bavljenja sportom i neke zdrave životne navike u smislu kako funkcionirati u kolektivu, kako steći neka nova prijateljstva, je nešto što smatram da kroz cijeli život može čovjeku pomoći. Dobro, funkcionirate po principu jedan član, jedan glas. Možete li našim gledateljima, znam da ste već puno puta o tom govorili, predstaviti o čem se radi, na koji način funkcionirate? Pa da, klub je osnovan 2012. a 2014. došlo do, mi to volimo se našali, preoblikovanja, kad su navijači uslijed represije na Maksimiru tražili nekog partnera za suradnju, tražili neko mjesto svoje okupljanje, jer navijači vole sport i jednostavno tu smo se našli i odlučili smo pokazati kako klub je moguće voditi kad ga vode njegovi članovi, koji na skupštinama raspravljaju o tome u kojem smjeru klub treba ići, kada se daje mandat upravi od koje ja sad radim čiji sam ja član u drugom mandatu i gdje nema nezamjenjivih i nema nesmjenjivih. Upravo ove promjene koje su se počele događati prošli tjedan u Dinamu i ovaj nakaradan statut koji se usuđujem reći postoji u GNK Dinamu su pokazatelj što znači kada se stvari izopače i kada šačica osoba koje imaju neki svoj vlastiti interes trude se oteti ljudima ono što nama svima pripada. Jer Dinamo pripada i tebi i meni i svima koji vole plavu boju i tako treba biti u budućnosti. Fudbal Dinamo je primjer da toga jednostavno modela poslovanja i način na koji klub funkcionira upravo to da ti se učlaniš, tvoj glas je bitan, dođeš na skupštinu, pogotovo ove godine kad je izborna skupština, opet u lipnju ili srpnju, po završetku sezona gdje će se opet davati novi mandat, možda nekoj novoj upravi, koja mora prezentirati svoj program, gdje osoba koja aspirira na poziciju predsjednika mora donijeti broj potpisa podrške, kao i za predsjednika države u ostalom, predstaviti svoj program i onda članovi na skupštini odlučuju hoće li dati toj osobi povjerenje i njegovom timu da naredne 4 godine vodi klub. To je to. Evo, pitanje za kraj, koje su ambicije kluba u narednim godinama? U narednim godinama, evo, ja gledam ono, sad, kaj smo postigli do sad, temelje još uvijek dovršavamo, ja bih se usudio reći, još uvijek nismo potpuno profesionalan klub i idemo korak po korak. Znam da mnogima to ide na živce, što nismo možda
naš budžet usmjerili odmah u neka mega pojačanja ili se bavili time, ovu upravu i ovaj tim ljudi zanima kako napraviti klub. Jer evo, sad su kroz prošlost se pokazalo, pogotovo u hrvatskom futsalu, mi imamo više prvaka države bivših koji više ne postoje ili igraju u nižem rangu natjecanja nego što ih je u prvoj ligi trenutno. A mi gradimo klub od temelja, to je jedan duži proces i evo sad dobili smo službeno od 1.3. na 5 godina u Domu sportova svoje prostorije. Uskoro se nadam da ćemo i službeno vozilo nabaviti, imamo 5 profesionalaca na plaći, full time, i to su neki temelji od kojih mi polazimo. Smatram da je temelj kluba prije svega škola nogometa, odnosno škola futsala, i kada ona, ja se nadam krajem sezone, postane samo održiv projekt gdje će ona maltene postati sponzor kluba, tu ćemo onda pokazati da smo pravi klub i onda se nadam da ćemo dobiti još jedan mandat na povjerenje od naših članova. Ok, evo gospodine Sobota, hvala vam puno na vašem gostovanju. Hvala vama na pozivu i vidimo se na iduće tekme. Može. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja emisije Sport Specijal. U nastavku slijedi Zagrebancija, pa ostanite uz program OTV-a.